želim čestitati pobjedniku izbora za 10. saziv Sabora Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Dobro želim čestitati svima onima koji već su sigurni da su ušli u Hrvatski sabor. I treće želim čestitati posebno onima koji su dali svoj glas Stranci rada i solidarnosti. Rekoh jučer ili prekjučer jednom je daleko vidica, više se ne sjećam kojoj, ispred Zagrebačke žičare, i s tim ću završiti. Dok god radimo u Zagrebu svoj posao pošteno, korektno i nosimo teret odgovornosti ove dvije krize koje su pogodile grad Zagreb, COVID i potres, kvalitetno, pošteno i odgovorno, mi ne možemo na nacionalnom planu da bilježiti neki značajan rezultat. To se pokazalo i sada. Sutra je novi dan i vidimo se u 7 sati na Domovinskom mostu. Hvala vam lijepo. U gradu Zagrebu kao gradonačelnik niste osvojili nigdje više od 2%. Ja sam rekao. Ja vas pitam. A dobro, pitate me, ja sam vam govorio 3. put, ja vama 3. put odgovaram. Postavljate pitanje isto kao i kolega. Dok god budem obnašao funkciju pošteno, odgovorno i korektno kao gradonačelnik grada Zagreba, Zagrebčani to cijene i cijenili su do sada 20 godina na gradskoj razini. A to je rezultat da na državnoj razini ne možemo zabilježiti neki postotak. I to je činjenica.